iako se mučio s otvaranjem CD-vite, na terenu mu to nije bio problem. Repeša je nakon odlične predstave svoje ekipe priuštio Ciboni 17. po redu naslov prvaka Hrvatske. Emocije su frcale na sve strane. Svi su osjećali taj neobično pozitivan osjećaj koji je lebdio malom dvoranom Doma sportova. Nema osobe koja u tom trenutku nije bila dirnuta njihovom srećom, a bila je još veća samim time što CD-Vita nije bila lak protivnik. No ipak ono što je presudilo, odnosno što je Cibona imala, a CD-Vita nije, jest Repeša. Svoje iskustvo, znanje, ali i moć primijenio je na umalo potonulu momčad Vukova. Dobio odličnu ekipu i naravno rezultat od 3-1 u finalnoj seriji, što je i bio razlog ovolikoj sreći. To je baš po onom planu koji smo mi zacrtali kad smo došli na čelo Cibone. Trebala nam jedna sezona. Hvala svima koji su nas podržali, naročito ovim predivnim navijačima. I stožera CD-Vite priznaju, bolji je pobjedio. Svima nam je bila želja da postanemo prvi put i prvaci Hrvatske, ali evo, naletili smo stvarno na jednu dobru Cibonu. Igrači Cibone bili su u stanju pobjedničkog delirija. Vrlo sam sretan. Ovo je moje prvo prvenstvo, tako da sam sretan što sam uopće došao u Cibonu u Zagrebu. Mislim, navijači su nevjerojatni. Nema boljeg osjećaja od osvajanja naslova prvaka. Vrijeme je za slavu. It's time to celebrate now. Čestitali su si svi redom, grlio se tko je s kim stigao i napokon otvorio se pobjednički šampanjac koji je govorio više od jedne riječi. Prva kruna, prva, vjerujte, ali nije zadnja sigurno. Ekipa je zasluženo dobila svoje zlatne medalje oko vrata od predsjednika Hrvatskog košarkaškog saveza. No ipak ono najveće slavlje bilo je podizanje pehara u zrak s nikad većim žarom. Ovaj naslov zaista puno znači, jer ako se sjetimo turbulentnih situacija koje su do prije samo 6 mjeseci pratile prvaka Hrvatske, jasno nam je zašto ovolika radost. No neki su slavili jer su napokon mogli uzeti taj toliko željeni pehar u ruke. Sada je cilj odmor i razmišljanje što dalje. A ne znam, još volio bi da ostane, mi ćemo se možemo dogovoriti zajedno. Stvarno ovaj ambijent i atmosfera znam da su ovi navijači se vraćali tek nazad, da smo gledali košarku nazad u dvorane, tako da bi volio da ostanemo u ovom ambijentu. Što se tiče rostera za sljedeću sezonu, predsjednik Lovrić otkrio nam je konkretnije stvari. Mi smo već na papiru sastavili roster, neka pojačanja smo, odnosno nove igrače smo već dogovorili. Ja bih rekao da nam ostaju neriješena dvije do tri pozicije, sve ostalo smo već riješili za sljedeću sezonu. Jasmin Repeša, čovjek koji je vratio Daša košarke u Hrvatsku, kojem se iz utakmice u utakmicu skandiralo Repeša ostani. Onaj koji je vratio toliko traženu vjeru u sport, nakon utakmice je izjavio. Međutim, sigurno da sam ja puno bliže odlasku nego ostanku. Danas već znamo da je Cibona izgubila trenera koji je pomogao kad je bilo najteže. Repeša je potpisao za moćnu Unikahu, što je bilo i logično. Ako Repeša bude tražio ili mu neko bude trao, ne treba ništa tražiti, 30 ili 40% od onoga što objektivno može dobiti vanka, mislim da je to preveliko u Hrvatskoj, jako, jako puno. Vremena su takva da je Repeša otišao, smjena je bila i na klupi CD-Vite, košarkaški klub Zagreb je isto u potrazi za trenerom. No ipak možemo biti zadovoljni i odahnuti jer košarka se vratila u Hrvatsku. Za vašoj mladosti.